Dobar dan, ja sam Zvonimir Stamenov i ovo je moja prva misija za Samsung Mobile Hrvatske. Kroz 3 videa ću vam prikazati zašto je Samsung Galaxy S2 hrvatski smartphone godine i koja je tajna njegovog uspjeha na tržištu diljem svijeta. Danas ću govoriti o dizajnu samog uređaja. Prvo što vidite kada uređaj izvadite iz kutije je prednja strana koju krase veliki ekran, te 3 tipke, središnja za otključavanje uređaja i povratak na home screen, te po jedna touchscreen tipka sa svake strane uređaja. To je sličan koncept kao i na prijašnjim top modelima ovoga proizvođača. Kada uređaj primite u ruke, primijetit ćete da je uređaj iznimno lagan, te je izrazito tanak, pogotovo u odnosu na prijašnje top modele ovoga proizvođača. U ovo tanko kućište se smjestio jedan od najjačih hardvera trenutno na tržištu, a smješta se u kućište koje je izrađeno od plastike, koja je izrazito kvalitetna i za koju se ne morate bojati da će vam puknuti uslijed padova ni s većih visina. Također, plastika lijepo sjeda na mjesto, tako da nema nikakve škripe niti zazora. Uređaj krasi čisti dizajn, a sa strane se nalaze samo tipke za pojačavanje i smanjivanje glasnoće, te tipka za zaključavanje, uključavanje te paljenje uređaja. Sa stražnje strane kamera, koja će vas zadiviti svojom kvalitetom, također može vrlo lako zamijeniti kompaktni fotoaparat te camcordere i neće vam trebati ništa osim nje, ali o njoj ću govoriti više u sljedećem videu. To bi bilo to o dizajnu samog uređaja koji je osvojio svijet. Želim vam sretnu i novu godinu